Ponovno iz Hrvatske, bivša državna tajnica Josipa Čulina, nekad Rimac, stigla je na sud zbog kraka afere vjetroelektrane. Točnije, zbog niza malverzacija, od sređivanja državnih ispita do spornog zakupa zemljišta za pašnjake. Kako se danas brani? Ivan Ivanda Rožić. Dobar dan. Ništa od optužnice, ništa od odluke, ali samo danas. Obrana je zatražila izdvajanje tajno prikupljenih dokaza, među kojima i stotine telefonskih razgovora. Ima li možda među ovim razgovorima sati i sati razgovora koji razgovor sa premijerom Plenkovićem? Vi ste baš znati željni. Ostavimo to, ima kako ćete drugi put pitati. Obrana je zatražila da im se na DVD dostave sve snimke, jer su tvrde u neravnopravnom položaju s USKOK-om. Jer smo mi bili primorani odlaziti u USKOK i rukom prepisivati razgovore, što nikako nije način na koji bi mogli pripremiti obranu i upoznati se sa svima što ima i USKOK. A jeste preslušali sve razgovore? Ne, naravno, to nije bilo moguće. Mi smo imali jednom tjedno po jedan sat do dva pravo dolaziti u USKOK, a imamo tisuće i tisuće snimljenih razgovora. Sporno im je i to što je USKOK investitore iz vjetroelektrana prisluškivao na području Bosne i Hercegovine bez međunarodne pravne pomoći te zemlje. Te obrana stoga u potpunosti sigurna i uvjerena da bi se dokazi zbog nedostatka tog zahtjeva za međunarodnu pravnu pomoć, konkretno prema Bosni i Hercegovini, trebali i morali izdvojiti. No poziciju bivše državne tajnice otežava i podatak da se od 27 optuženih s USKOK-om nagodilo već 11 osoba. Među njima je i Terezija Marić, koja je priznala djelo i ostala u Ministarstvu uprave. Sam ja već više puta rekla da su od samog početka ovog postupka različita i mjerila i pravila prema svim, kako osumnjičenim, tako i onima koji nisu osumnjičeni, a bili su predmetom istrage. Sve što je obrana tražila, USKOK se usprotivio. Ne ukazuju ni na kakve konkretne argumente koje bi zbilja doveli do tog zaključka. Oni kažu da je bilo masovno prisluškivanje. To su tvrdnje očajnika koje nemaju nikakvo pokriće. Ne znam što bi to uopće značilo. A što je s ovim što kažu za BiH da se nije dobio nalog za od strane BiH operatera, teleoperatera? To nije točno. Nije točno da je u ovom predmetu bilo potrebno primijeniti zamolnicu za međunarodnu pravnu pomoć. Kome će sud udovoliti? Reći će 13. srpnja, točno u 13. Ovo je bio hitni predmet, jel? Ovdje nije bilo šta je kako je. Još nema štrajka, Rekla sam da su sva mjerila različita.